Svaki izlazak na pučinu u Lošinjskom arhipelagu mogućnost je za susret s veselim društvom dobrih dupina. Prizori su to za pamćenje. Danas smo vidjeli 10 dupina, velika grupa. Imamo majku s mladunčetom, nekoliko mladih dupina i velikog mužjaka. On ide za jednom ženkom jer bliži se sezona parenja. Raspoznajemo ih po leđnoj peraji, prepoznajemo ih jer smo sve njih već vidjeli prošle godine. Na području Lošinja živi rezidentna skupina od 200 dobrih dupina, a djelatnici i volonteri Instituta Plavi svijet raspoznaju ih sve. Ta populacija je jedna od najistraženijih populacija Europe i cijelog svijeta. S obzirom da životinje koje ovdje istražujemo pratimo u biti kroz njihove već 4 generacije. Dakle, poznamo mame, tate, bake, prabake. Katalog životinja koje mi imamo broji preko 3500 životinja. Dakle, mi sa ponosom i zadovoljstvom možemo reći da smo kroz tih 30+ godina upoznali gotovo sve životinje. U cijelom Jadranu živi ih oko 10.000. Imaju izrazito bitnu ulogu u morskom ekosustavu. Zato što su oni na vrhu hranidbenih lanaca i zapravo zdravlje tih predatora s vrha hranidbenog lanca odražava zdravlje čitavog morskog ekosustava. Osim toga, oni spadaju organizme koji borave i na površini i na dnu i zapravo jako puno sudjeluju u tom prenošenju nutrijenata sa dna na manje dubine. Zato se proučava što ih ugrožava. Obučavaju se timovi za spašavanje dupina te se prati njihovo kretanje. U tome može pomoći i svatko od nas putem aplikacije Marine Ranger. Svako bi je trebao skinuti koja se boravi imalo na moru. Ona na principu služi samo da se svaki sighting od dupina može prijaviti. Zahvaljujući time svaki građanin znanstvenik može dopridonijeti malo toj znanosti. I očuvanju populacije dobrih dupina. Zaštićene vrste morskih sisavaca na čiju je igru u njihovom prirodnom okružju zaista teško ostati ravnodušan.